znači čojstvo? Za mene čojstvo predstavlja kada branimo nekoga drugog od sebe samoga, tačnije kada držimo do svoje riječi, obećanja i tako dalje. Držali sam za vas znači čojstvo? Pa za mene je čojstvo prvenstveno poštovanje svoje riječi. Ako ja ne poštujem svoju riječ, ne očekujem da i drugi poštuju, a samim tim očekujem da drugi poštuju svoje riječi. Tako da nekako baš očekujemo od ljudi da se pridržavaju svojih obećanja i svojih... Ima ga, ali ne u toliko mjeri koliko je bilo ranije. Nešto se to sve izdefinisalo na nekakve interese, pa zato se to izgubilo, to čojstvo. Malte ne junaštvo. To je, pogotovo sad teško u ovome vrijeme, biti čovjek. Jer dosta toga je doprinjelo u zadnjih 20 ili 30 godina koje je se dešavali da se dođe ovako. Moral je otišao kod ljudi, a to je najgore. To se teško vraća. Bilo ono koji će više turaka posjeći, tako da to, na primjer, za mene je to, evo da je primjer neka žena, samohrana majka koja se boji, to je za mene, na primjer, junak koja se boji da ishrani svoju porodicu, da na pravi put svuti svoje žesto, evo, to je na primjer za mene čovjek. Pa prije svega briga o roditeljima i o starima. Ipak trebamo da se brinemo o njima koliko toliko, jer oni nama pružaju, omogućavaju naš školovanje i trebamo ipak da vratimo starijima na neki način. Toga je uvijek treba, to je glavno za mene čovjek. Ne samo i za roditelje, već i za druge starije ljude. Pa to po meni je jedan vid, u stvari, poštenje. Čovjek kad drži do svoje riječi, do svoje ličnosti u stvari. Ten čovjek, iskren, tačan i da ne bi varao nekoga, da ne bi podvale neke, pravio nekome. Eto. Držali se građani? Ima ih, ali i ovi što bi bili, ne daju im ovi što nijesu. Što su mnogi oni, što se tiče toga, to je bilo nekad, da se može reći za čovjeka da je dobar čovjek, da poštuje, da cijeni. Pozitivna je osobina kod ljudi, što znam, da je toga danas malo, ali to je nešto baš što krasi čovjek, što ja znam, neke vrline, neke tako. Imate li neki primjer čojstva da nam kaže?